Evanđelje po Marku, poglavlje 10. Odatle se podiže i dođe u područje Judeje, s onu stranu Jordana opet je mnoštvo naroda hrlilo k njemu, i on ga je učio, kao što je imao običaj. Tada pristupiše farizeji k njemu i upitaše ga, dopušteno li je čovjeku otpustiti svoju ženu. S tim ga htjedoše kušati. On im reče, što vam je zapovjedio Mojije? Oni odgovoriše, Mojije je dopustio, da se napiše raspusna knjiga, i onda da se otpusti žena. Isus im reče, Mojije vam je dao tu zapovjed zbog tvrdoće vašega srca. U početku stvorenja stvorio je Bog čovjeka kao muža i ženu. Zato će ostaviti muž oca i majku i prionuti za ženu svoju. I bit će oboje jedno tijelo, tako nijesu više dvoje, nego jedno tijelo. A što je Bog svezao, ne smije čovjek rastavljati. U kući zapitaše ga učenici još jedan put za to. On im objasni, tko otpusti ženu svoju i uzme drugu, čini preljubu na njoj. Ako žena ostavi muža svojega i uzme drugoga, čini preljubu. Donosili su njemu djecu, da bi ih se dotaknuo. A učenici su odbijali ljude. Kad to vidi Isus, rasrdi se i reče im, pustite djecu, neka dolaze k meni, i ne branite im, jer je za takve kraljevstvo Božje. Zaista, kažem vam, tko ne primi kraljevstva Božjega kao dijete, neće doći u njega. Tada ih zagrli, metnu na njih ruke svoje i blagoslovi ih. Kad pođe dalje svojim putem, pritrča mu netko, pade pred njega na koljena i upita ga, učitelju dobri, što moram činiti, da postignem život vječni? Isus mu reče, što me zoveš dobrim? Nitko nije dobar osim jedinoga Boga. Znaš zapovjedi, ne ubijaj. Ne čini preljube. Ne kradi. Ne svjedoči lažno. Ne varaj. Poštuj oca i majku. On mu reče, učitelju, sve sam to obdržavao od mladosti svoje. Tada ga pogleda Isus ljubezno i reče mu, jedno ti još fali. Idi, prodaj sve, što imaš, i podaj siromasima, i imat ćeš blago na nebu. Onda dođi, uzmi križ svoj i hajde za mnom. Na ovu riječ posta on žalostan i otide tužan odatle, jer je posjedovao mnoga dobra. Isus pogleda naokolo i reče učenicima svojim, kako je teško bogatima ući u kraljevstvo Božje. Učenici se uplašiše od riječi njegovih. A Isus im opetova, djeco, kako je teško onima, koji se uzdaju u imanje i dobro, ući u kraljevstvo Božje. Lakše deva ide kroz iglene uši, nego li bogataš u kraljevstvo Božje. Sada se oni još više uplašiše i rekoše jedan drugome, tlo se onda može spasiti. Isus pogleda na njih i reče, u ljudi je nemoguće, ali ne u Boga, jer je u Boga sve moguće. Tada mu reče Petar, eto, mi smo sve ostavili i pošli smo za tobom. Isus potvrdi, zaista, kažem vam, nitko zbog mene i zbog evanđelja ne ostavlja kuće, brata, sestre, majke, oca, djeteta ili polja. A da ne primi sve stostruko, već sada u ovom svijetu, ako i s progonima, kuću, brata, sestru, majku, dijete i polje, a u budućem svijetu život vječni. Mnogi, koji su prvi, bit će posljednji, i mnogi, koji su posljednji, bit će prvi. Bili su na putu gore u Jerusalam. Isus je išao pred njima. Oni su se čudili tome i za njim su išli sa strahom. Tada on uzeo opet k sebi 12 i reče im, što ga čeka. Eto, mi idemo gore u Jerusalam. Tu će se sin čovječji predati glavarima svećeničkim i književnicima. Oni će ga osuditi na smrt i predati neznabošcima. Tada će mu se narugati, popljuvati ga, bičevati i ubiti. Ali poslije 3 dana on će uskrsnuti. Tada pristupiše k njemu Jakov i Ivan, sinovi Zebedejevi, i zamoliše, učitelju, htjeli bismo, da nam ispuniš jednu molbu. On ih upita, što želite od mene? Oni ga zamoliše, daj da u slavi tvojoj jedan od nas sjedne s desne tvoje, drugi s lijeve tvoje. Isus im reče, ne znate, što molite.
Možete li piti čašu koju ja pijem, ili krstiti se krštenjem, koje ja primam? Oni mu odgovoriše, možemo. Isus im reče, čašu, koju ja pijem, vi ćete piti, i krštenje, koje ja primam, i vi ćete primiti. Ali mjesto s desne moje ili s lijeve ne mogu ja dati, ono pripada onima, za koje je pripravljeno. Kad doznaše to druga desetorica, rasrdiše se na Jakova i Ivana. Isus ih zato dozva k sebi i reče im, znate, ne zna božački vladaoci izvršuju vlast nad narodima svojim, i velikaši čine, da oni osjete moć njihovu. Među vama neka ne bude tako. Tko hoće da bude velik među vama, taj neka bude sluga vaš. I tko hoće da bude prvi među vama, taj neka bude svima sluga. Oni dođoše u Jeriho. Kada je izlazio iz Jeriha s učenicima svojim i s velikim mnoštvom naroda, sjedio je na putu prosjak slijepac, Bartajmej, sin Tajmejev. Čim je on čuo da je tu Isus Nazarečanin, povika iza glasa, Isuse, sine Davidav, smiluj mi se. Mnogi su ga korili, neka šuti. Ali on je vikao još jače, sine Davidav, smiluj mi se. Tada stade Isus i reče, zovnite ga ovamo. Zovnuše slijepca i rekoše mu, imaj pouzdanje. Ustani, zove te. Tada on zbaci sa sebe haljinu svoju, skoči i poharli k Isusu. Isus ga upita, što hoćeš od mene? Učitelju, zamoli slijepac, učini, da mogu vidjeti. Isus mu reče, idi, vjera ti je tvoja ozdravila. Odmah je mogao vidjeti i pošao je putem za njim.